Hvaljen Isus i Marija, ja sam Martina Horvat i danas ću biti vaša vjeroučiteljica. Danas ćemo razmišljati o padu čovjeka i Božoj ljubavi. Nakon današnje video lekcije moći ćete u biblijskim tekstovima knjige Poslanka pronaći i navesti odgovore na temeljna životna pitanja. Na primjer, zašto čovjek pati? Koji su uzroci sukoba među ljudima? Moći ćete i objasniti kršćansko shvaćanje zla, patnje, grijeha i posljedica grijeha, dostojanstvo čovjeka, važnost čovjekove slobode i odgovornosti na temelju biblijskih tekstova. Kako bismo mogli započeti ovu video lekciju, pripremimo se za rad. Trebat će vam bilježnica i olovka. Po potrebi zaustavite video, pročitajte ili poslušajte biblijski tekst. Odgovorite na pitanja, riješite zadatke ili napišite sastavak. Ukoliko će biti potrebno, zaustavite video i pogledajte ga ponovno. Mnogo ljudi je kroz povijest postavljalo ova ili slična pitanja. Zašto čovjek pati? Odakle zlo u svijetu? Koji su uzroci sukoba među ljudima? Što je s čovjekovom slobodom? Jesmo li slobodni birati između dobra i zla, ili smo predodređeni za dobro, odnosno zlo? Što biste vi odgovorili kad bi vam netko postavio neko od ovih pitanja? Odgovore na ta i slična pitanja valja nam potražiti na prvim stranicama Svetog pisma, u knjizi Postanka. Čitajući prve stranice Biblije, nameću se i ova pitanja. Ako je Bog dobar, zašto je dopustio Adamu i Evi da sagriješe? Ali možemo postaviti i ovo pitanje. Kakav bi to bio naš Bog ako bi nas prisiljavao da ga volimo i ljubimo? Bi li tada Bog bio dobar ili bi bio neki diktator ili tiranin? Hajdemo zaviriti u Bibliju i pronaći što u njoj piše o prvom grijehu. Biblijski izvještaj o prvom grijehu pronaći ćemo u trećem poglavlju knjige Postanka. Ukoliko imate tiskanu Bibliju, pronađite taj tekst i pročitajte ga. Za one koji nemaju tiskanu Bibliju, isti tekst pronađite na sljedećoj poveznici. bit.ly/ malim slovima i zajedno. Prvi grijeh. A možete ga poslušati i na poveznici bit.ly/ malim slovima postanak broj 3. Zaustavite video i pročitajte ili poslušajte taj biblijski tekst. Kad razmišljamo o biblijskom izvještaju o prvom grijehu, uočavamo da je tu riječ o oholosti. Što je oholost? Mnogi će reći, brinuti se samo za sebe, biti dovoljan sam sebi, ne trebati druge. Isticanje sebe kao najboljeg, najdivnijeg, naj. Prvi ljudi, Adam i Eva, žele biti kao Bog. I premda su imali sve što im je Bog darovao, zmija, đavao, u njihova srca stavlja sumnju u Božju ljubav. Zašto im Bog brani jesti sa stabla u vrtu? Jer ih ne voli dovoljno ili zbog nečeg drugog? Bog je ljudima darovao slobodu. Možeš izabrati dobro, ali možeš izabrati i zlo. Odluka je na tebi. Adam i Eva biraju zlo, odbacuju Božju ljubav. Tim činom izgubili su izvornu svetost. Njihov se grijeh prenio na sve ljude kao grešno stanje i sklonost. Oholosti se suprotstavlja poniznost, skromnost. Biti ponizan odlika je ljudi koji žele služiti drugima u ljubavi. Svoje talente koriste na dobrobit drugih. Sveti Petar svjedoči,
Bog se oholima protivi, a poniznima daje milost. Prvi grijeh prvih ljudi nazivamo istočni ili iskonski grijeh, a on se sastoji u neposluhu Bogu, u odbijanju njegove ljubavi i brige, u nepovjerenju u Boga. Katekizam Katoličke crkve taj grijeh naziva zloporabom čovjekove slobode, jer je čovjek zloupotrijebio svoju slobodu na štetu sebe i sviju ljudi koji će živjeti poslije njega. No, unatoč čovjekovu grijehu, Bog ne ostavlja čovjeka. Obećaje mu spasitelja. Neprijateljstvo ja zamećem između tebe i žene, između roda tvojeg i roda njezina. On će ti glavu satirati, a ti ćeš mu vrebati petu. Taj prvi navještaj spasitelja nazivamo proto-evanđelje. Grijeh naših praroditelja nije ostao izoliran čin. I sami dobro osjećamo kako jedan grijeh za sobom vuče drugi, kako nas zarobljava i vuče prema moralnom dnu. Nakon prvog grijeha ljudi su poremetili svoj odnos s Bogom, međusobno i s cijelom prirodom. U ljudski rod uvukli su se bolest, trpljenje, nepravda, poniženje, neuspjeh, smrt. U pripovijesti o Kainu i Abelu, biblijski nam pisac pripovijeda kako se grijeh prvih ljudi odrazio na njihovo potomstvo i koje su bile njegove posljedice. Zaustavite video i pročitajte biblijski izvještaj o Kainu i Abelu u tiskanoj Bibliji u 4. poglavlju knjige Postanka ili na poveznici bit.ly/ malim slovima Kain i Abel. Ili poslušajte taj tekst na poveznici bit.ly malim slovima Postanak broj 4. Kako bismo bolje razumjeli pripovijest o Kainu i Abelu, poslužit će nam sljedeća skica. Osobe koje se spominju u biblijskom izvještaju jesu Adam, Eva, Bog, Kain i Abel. Adam upoznaje svoju ženu i Gospodin joj daje sina Kaina, a zatim i Kainova brata Abela. Kad su odrasli, Kain postaje zemljoradnik, a Abel stočar. Kain prvi žrtvuje Bogu, ali Bog ne prihvaća njegove darove. Dok Abel žrtvuje Bogu ono najbolje što ima, sve po izbor pretilinu. Bog Abelovu žrtvu prima. Bog, koji dobro poznaje ljudsko srce, opominje Kaina neka se odupre grijehu. No Kainova je zavist i ljubomora jača od svega i on ubija brata Abela. Bog pita Kaina, gdje ti je brat? A Kain odgovara protupitanjem. Zar sam ja čuvar svoga brata? Bog osuđuje grijeh koji je počinio Kain. Kažnjava Kaina, a Kain se tuži Bogu. Tko me god nađe, može me ubiti. No, Bog obećaje da će štititi Kaina. Iz ovog biblijskog teksta možemo zaključiti da je Kain u svom bratu vidio prijetnju i konkurenciju. Nije mogao prihvatiti Božju naklonost prema Abelu. Mislio je da samo on zaslužuje Božju ljubav. Zašto je Bog prihvatio Abelovu žrtvu, a Kainovu nije? Abel daruje Bogu ono najbolje što ima, a Kainovoj žrtvi nedostaje prinos iz ljubavi. Iz ova dva biblijska teksta
mogli bismo zaključiti sljedeće. Bog nam progovara preko naše savjesti i upozorava nas da se odupremo grijehu. Bog nam daje slobodu, daje nam izbor. Možemo birati dobro i ostati s njim, ali možemo birati zlo te biti protiv Boga. Odluka je na nama. Stoga vas sad pitam, kada smo mi zapravo slobodni? Kad biramo dobro ili kad biramo zlo? Što vi mislite? Slijedi zadatak za one koji žele više. Na poveznici bit.ly/ sastavak nalazi se zgodan zadatak. Napišite kratki sastavak na temu. Ako je oholost korijen svih grijeha, onda je poniznost majka svih kreposti. Prisjetite se da je krepost trajna nakana činiti dobro. Svoje radove postavite na digitalni pano ili ih pošaljite svojoj vjeroučiteljici ili vjeroučitelju. Za kraj današnjeg druženja i promišljanja o ulasku grijeha u naš ljudski rod, poslušajmo što Sveti Pavao piše Rimljanima. Zbog toga, kao što po jednom čovjeku uđe u svijet grijeh i po grijehu smrt, i time što svi sagriješiše, na sve ljude prijeđe smrt. Doista, do zakona bilo je grijeha u svijetu, ali se grijeh ne ubraja kad nema zakona. Da, ali smrt je od Adama do Mojsija doista kraljevala i nad onima koji ne sagriješiše prekršajem sličnim kao Adam, koji je pralik onoga koji ima doći. Ali s darom nije kao s grijehom. Jer ako su grijehom jednoga mnogi umrli, mnogo se obilatije na sve razlila milost Božja, milost darovana u jednom čovjeku, Isusu Kristu. I dar, to nije kao kad je ono jedan sagriješio, jer presuda nakon jednoga grijeha postao osudom, a dar nakon mnogih grijeha opravdanjem. Uistinu, ako grijehom jednoga smrt zakraljeva, po jednome mnogo će više oni koji primaju izobilje milosti i dara pravednosti kraljevati u životu, po jednome, Isusu Kristu. Dakle, grijeh jednoga, svim ljudima na osudu, tako i pravednost jednoga, svim ljudima na opravdanje, na život. Doista, kao što su neposluhom jednoga čovjeka mnogi postali grešnici, tako će i posluhom jednoga mnogi postati pravednici.